Možemo, ja ću žutiti da bi sad. Kad treba početi? Mislim da smo već trebali. Hvala, Karlo. Bog svima, ja se zovem Ivona. Ja se zovem Karlo. U srijedu 14. studenoga održana je druga sjednica u drugom sazivu Dječjeg gradskog vijeća grada Zaboka. Vijećnici su donijeli program sjednice za ovu školsku godinu. Na programu će se naći široki spektar vrlo zanimljivih tema kao što su dječji centar, nasilje među i nad djecom, problemi osnovne škole i ostalo. Dogovoreno je da će se Dječje gradsko vijeće odazvati na 3. državni susret Dječjih gradskih vijeća Hrvatske u Varaždinu, na koji putuje 3 zabočkih dječjih vijećnika. Vijeće je također uputilo i službeno priopćenje za javnost vezano uz političku predizbornu kampanju za nadolazeće predizborne izbore. U Zaboku se od 16. do 18. studenoga moglo vidjeti sve najrazličitije vrste životinja, a pogotovo ptica. Naime, Udruga uzgajatelja malih životinja Zabok 2000 je u dvorani Elektre organizirala 6. međužupanijsku izložbu malih životinja. Na ovoj uvijek zanimljivoj izložbi su bile izložene životinje iz svih krajeva Hrvatske. 18 samoubojstva, 6 bolnih smrti, 1 gubljenje pamćenja, 4 nestanka, 20 iznenađenja, 3 napada na likove, 5 preuranjenih smrti, 26 ubojstava, 30 napada ludila, 4 prikrivanja i 2 kletve. Sažetak je zbirke od 104 priče, imitatori glasila, austrijskog književnog autora Thomasa Bernarda. Po čim je motivima nastala predstava imitacije glasova Anice Tomić i Jelene Kovačić iz Zagrebačkog teatra, kojima je premijerno prikazana još u veljači ove godine. Možemo to još i tako? Da, Ne treba, dobro je. Predstava je gostujuće igrala u gimnaziji Antuna Gustava Matoša u Zaboku. Sad ne vidim studenoga. Predstava je gostujuće igrala u gimnaziji Antuna Gustava Matoša u Zaboku 15. studenoga. U predstavi su glumili mladi zagrebački glumci Marija Tadić, Ivana Krizmanić, Tvrtko Jurić te Dejan Krivačić. Posebnost ove zabočke izvedbe bila je scena. Naime, umjesto normalne scene odabrano je stepenište Zabočke gimnazije, što će reći da je predstava ovaj put izvedena na svega 20 metara kvadratna, a glumci su sa sve 4 strane bili okruženi publikom, malobrojnom, ali vrlo kulturnom. Valja napomenuti još samo da je gostovanje predstave organizirao GOKU, Ministarstvo kulture Republike Hrvatske, Krapinsko-zagorske županije i grada Zaboka, zbog čega je bila besplatna. U petak 16. studenoga održan je dobrotvorni koncept za izgradnju sportske dvorane u Zaboku. Cilj cijelog koncepta bio je prikupiti sredstva za realizaciju projekta sportske dvorane uz gimnaziju Antuna Gustava Matoša u Zaboku. Sav prihod od koncepta uplaćen je na račun grada Zaboka, što znači da smo, zahvaljujući ovom konceptu, još jedan korak bliže novoj zabočkoj dvorani. Hvala vam puno na vašim ušima i očima. Mi odlazimo i vidimo se idući put. Pozdrav! Pozdrav!